U ovom gradu radi i djeluje gradska i županijska organizacija Hrvatske demokratske zajednice, koje su motor, pokretač niza uspješnih akcija i promjena. Riječ je o jednoj od najbrojnijih i najjačih organizacija Hrvatske demokratske zajednice, koja intenzivnim aktivnostima okuplja sve veći broj mladih, a koji uz branitelje i utemeljitelje čine stožernu snagu Hrvatske demokratske zajednice. Stoga će vas na početku ovog skupa u ime domaćina pozdraviti predsjednik HDZ-a Splita, pobjedničke stranke i na proteklim kotarskim izborima u gradu Splitu, gospodin Petar Škorić. Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, cijenjeni i skupe, dobrodošli. Pobjeda je naša, Split će izabrati prvu hrvatsku predsjednicu. Dopustite mi da posebno među vama pozdravim sve hrvatske branitelje, obitelji hrvatskih branitelja koji su na čelu sa doktorom Franjom Tuđmanom najzaslužniji za stvaranje hrvatske države. Uz sve vas već nabrojene i predsjednika stranke gospodina Tomislava Karamarka, koji je vratio pobjednički duh u Hrvatsku demokratsku zajednicu, dopustite mi da u ovoj prigodi posebno pozdravim osobu zbog koje smo se večeras ovdje okupili, našu predsjedničku kandidatkinju, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Večerašnji skup, evo svi vi ovdje okupljeni i više od 40.000 potpisa našoj kandidatkinji u našoj županiji, pokazatelj je da je Dalmacija uz prvu hrvatsku predsjednicu. Zato dobrodošli u vaš Split koji je pobjedio i na proteklim evropskim i kotarskim izborima i koji će vašim izborom nizati daljnje pobjede Hrvatske demokratske zajednice. Evo, posebno me veseli brojna mladež na našem večerašnjem skupu. Obilazeći sinoć, njihove aktivnosti, pripremu ove prostorije za skup, dakle, našu veliku i brojnu mladež koja je vrijedno i marljivo radila, pitao sam pojedince koje sam sreo, što je njihova motivacija da se tako angažiraju i kako gledaju na političko stanje i sliku danas u Hrvatskoj. Kazali su, želimo ugraditi kamenčić za bolju Hrvatsku, a bolju budućnost može nam osigurati samo Kolinda Grabar-Kitarović. Kolinda će nam omogućiti da mladi ostaju u svojim domovima i ognjištima, da se razvijaju i stvaraju obitelji, a ne da napuštaju Hrvatsku kamo ih posljednjih godina tjera ova vlast. Zbog toga, buduća predsjednice, vjera ovih mladih ljudi stvara pred vas još veću odgovornost obnašanja dužnosti predsjednice. Zato pozdravljam našu budućnost, našu nadu, mladež Hrvatske demokratske zajednice. Večeras ne bi trebali trošiti riječi o našem glavnom političkom suparniku, jer svi znamo tko je aktualni predsjednik Ivo Josipović, što je i tko iza njega stoji. Ali vrijedi podsjetiti. Ovih dana, krećući u izbornu kampanju Strga Josipa Broza Tita, Ivo Josipović nas ponovno vraća u prošlost i podjele. Time je u biti još jedanput, po tko zna koji put, razotkrio svoju pravu narav i ciljeve svoje politike. Umjesto osude tog najvećeg zločinca nad hrvatskim narodom, Josipović zapravo želi prikriti zločinačku narav jugokomunističkog sustava. I dok su se u svim postkomunističkim zemljama osudili totalitarni režimi, jedino u Hrvatskoj, nažalost, traje afirmacija komunističke prošlosti, čiji je glasnogovornik sam aktualni predsjednik Ivo Josipović. Zapitajmo se danas kakvu bi to politiku Josipović vodio i koliko bi ona zapravo bila hrvatska i domoljubna da još jedan put pobjedi. I sami ste mogli vidjeti gdje se Josipović ugodnije osjeća i kome pripada. Pratili smo preko televizije, vidjeli smo ga sumornog u šatoru među hrvatskim braniteljima gdje ne pjeva lijepu našu, ali razdraganog na skupu antifašista na kojemu s pjesmu po šumama i gorama ponosno priča o lijepim kapama partizankama. Ne znam da li dalje nabrajati. A što misli o Hrvatskoj?
o Domovinskom ratu pokazao i svojim primjerom. Dok smo mi s našim prijateljima i suborcima koji i danas prosjeduju u šatoru ispred hladnog ministarstva branitelja, dok smo mi branili skrunisano oko vrata svoju zemlju, ratovali, ginuli za Hrvatsku, Ivi Josipoviću to nije palo na pamet da uzme pušku i bori se za Hrvatsku, iako je bio u najboljim godinama. Ma možda čovjeka treba i razumjeti, pa imao je čovjek pametnijeg posla. Smišljao je razno razne zampove i druge trikove za vlastito bogaćenje. To i onako nije bio njegov rat. Je li to možda pravda o kojoj je govorio, na kojoj je dobio prve izbore? Dok drugi ratuju i ginu, on se bogati. Jesu li nakon svega Milanović i ova vlada, koja se proglasila najnesposobnijom i najgorom vlasti u hrvatskoj povijesti, pravi put? Da se ne spuštam više i na samu razinu grada Splita, u kojem, nažalost, dragi prijatelji, imamo potpuno izgubljena gradonačelnika i gradsku upravu, koji lutaju i ne znaju kuda će i što će sa Splitom. Što više, sve što su obećavali, rade potpuno suprotno. Kao da im je svima Milanović utvrdio smjer. Zato, dragi prijatelji, nećemo im to više dopustiti. Hrvatski narod je progledao i pošaljimo ih sve skupa, i Josipovića, i Milanovića, i kompletnu nesposobnu vlast, u ropotarnicu povijesti kam odavno i pripadaju. Nama ne treba predsjednik čiju pobjedu ovih dana priželjkuje Vojislav Šešelj i druge propale snage regije. Naša kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović ima iza sebe uspješnu karijeru, znanje, ljubav i emociju prema Hrvatskoj. Nama treba predsjednik koji istinski voli svoj narod i koji ljubi ovu zemlju, koji neće biti tek puki fikus. Hrvatskoj treba energični predsjednik koji ima viziju i hrabrost uhvatiti se u koštac sa rješavanjem nagomilanih gospodarskih i svih drugih problema, a ne bježati od njih zbog nezamjeranja sa nesposobnim i nedoraslim premijerom, pravdajući to, ma zamislite, nedostatkom nadležnosti. Nama treba predsjednik koji neće kalkulirati kad su u pitanju hrvatski nacionalni interesi i dobro hrvatskog naroda. Trebamo svi znati da nikada više nećemo, nažalost, naći Franju Tuđmanu, čiju smo godišnicu 15. od njegove smrti ovih dana obilježili. Ali možemo izabrati osobu koja će s istom emocijom i ljubavlju prema Hrvatskoj nastaviti njegov put. Sjetimo se evo na današnjem skupu posljednje poruke i posljednjeg plakata doktora Franje Tuđmana. Ta poruka je glasila: pobjedili smo, imamo ga, uredimo naš dom. Veliki Franjo Tuđman učinio je veliko djelo i sagradio nam kuću koja se zove Hrvatska i u kojoj mi svi sretno živimo. Nažalost, nakon njegove smrti u toj kući zavladao je veliki nered koji nam prijeti njenim potpunim urušavanjem. Zato, dragi prijatelji, danas je došlo vrijeme da jedna pametna i čvrsta žena koja ima ogromno međunarodno iskustvo i ljubav prema Hrvatskoj zavede reda u toj kući i uredi je na zadovoljstvo svih hrvatskih građana. A po raspoloženju svih vas ovdje večeras, a vjerujem i velike većine Splićana i ljudi iz čitave Dalmacije i Južne Hrvatske, složit ćete se svi da će najbolji red zavesti ženska ruka Kolinde Grabar-Kitarović. Zato iz Splita poručujemo svima, Hrvatska je potpuno spremna da na njeno čelo dođe žena i posve sam siguran da je među nama prva hrvatska predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, koju još jednom, kao i sve skupa vas, srdačno pozdravljam. Živjeli! Hvala gospodinu Škoriću.